Sudionik antifašističkog pokreta, a poslije rata general JNA. Nakon što je napustio vojnu službu, posvetio se znanstvenom radu, a kasnije i stvaranju Hrvatske države. Tuđmanu danas počast odaje državni vrh. A povjesničari raspravljaju o njegovoj ostavštini i o tome što se događalo nakon 89. kada je Tuđman završio program koji će kasnije biti poznat kao temelj za pokretanje HDZ-a. U tom svom programu ugraditi sve one političke točke za koje će on misliti da će biti iznimno važne u vremenu koje dolazi. To su bili, znači, suverenost Hrvatske i hrvatskog naroda, jedna demokratizacija društva. Pobjedio je na prvim demokratskim izborima 90. Predvodio je bitku za nezavisnost Hrvatske koja je okončana uspješnom vojnom akcijom Oluja. Ali Hrvatska je nuđala tim Srbima i ove dane kad smo oslobađali svoje krajeve da ćemo im jamčiti i ljudska i etička prava ako priznaju tu Hrvatsku državu. Međutim, oni su se sami odlučili i pred silom naše vojske napustili su Knin. Nakon Oluje iz Hrvatske je otišlo oko 250.000 ljudi, uglavnom pripadnika srpske populacije. Kritičari Tuđmanu zamjeraju politiku prema BiH, naročito nakon što je Haški sud osudio generale HVO-a te utvrdio postojanje udruženog zločinačkog pothvata. Ivo Lučić stekao je čin general bojnika HVO-a, a Tuđmanov odnos prema susjednoj zemlji opravdava. Često se postavlja pitanje njegove politike prema Bosni i Hercegovini, ali vrlo rijetko politika vodstva Bosne i Hercegovine prema Tuđmanu i prema Hrvatskoj uopće. Bosna i Hercegovina bez Tuđmana i bez Hrvatske ne bi danas uopće postojala. To je apsolutno sigurno. Što se tiče presuda o kojoj ste spomenuli, Haškoga suda, taj sud niti ja, niti itko ozbiljan ne doživljava ozbiljno. Ta politika je bila katastrofalna za brojne Hrvate u Posavini, u Srednjoj Bosni, a Hercegovina je ostala uopće nepomirena zapravo sa činjenicom da je unutar Bosne i Hercegovine. Jeli, dakle, u tom smislu postoji toliko promašaja da ne ulazimo uopće u ljudsku dimenziju, u dimenziju osnivanja logora. Nećemo dopustiti onima koji se vežu i sa crnim vragom protiv hrvatske slobode i hrvatske nezavisnosti. Ne samo sa crnim, nego i zelenim i žutim vragovima. Tako je govorio o svojim protivnicima. Neki od njih bili su i novinari. Boris Rašeta pisao je za Feral Tribune, kaže kako je Tuđman učinio važne stvari za Hrvatsku, no da njegov, kako ga naziva, klijentelističko-koruptivni model rođačke ekonomije i dalje živi. Država ovakva kakva je, položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini, kroj izbornih jedinica kojeg mu je oblikovao Vladimir Šeks, popisi birača, model ekonomije koji se tu razvio, to je sve Tuđmanova baština. Sve to njegovo. Tuđman je i medije, i sudstvo, i sve aparate društva smatrao transmisijama središnje političke volje koja je započinjala od njega i nastavlja se u beskonačnost. Franjo Tuđman umro je 99. 20 godina poslije ni dalje ne postoji konsenzus o njegovu liku i djelu. Melita Vrsaljko, Al Jazeera, Zagreb.